Zašto je bitno govoriti danas u 21. stoljeću 2021. u Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti o Bokeljskoj mornarici? Pa evo, ja ću navesti samo jedan primjer. 77 obitelji iz Crnice koji su bili 1657. Preseljeni u današnju Istru, u Peroj. I dan danas perojski Crnogorci, dakle istarski, čuvaju promemoriju na svoj pravoslavni identitet i posebice su ponosni s razlogom i trebaju biti na svoje. I ovom prilikom apeliram Hrvatima Boke Kotorske i Crne Gore da budu ustrajni, da duhovne klonu i da uvijek vjeruju u ono što su njihovi preci im ostavili u baštinu i nasljeđe, da budu pomalo, uvjetno rečeno, ljubomorni na to, da se ne predaju, nek da budu ponosni, stasiti i da uvijek čuvaju za druga pokoljenja koja tek sutra se rađaju i neminovno novim zorama dolaze. I tekako nam je važno što i Zeti, Zetičkoj nije, on je možda tek negdje prije 10 godina doznao za Hrvate Boke Kotorske i od tada je neumorno radio, izložbi, niz izložbi je priredio, pisao je, on je član društva književnika Hrvatske. Tako da je to izuzetno velika stvar i na neki način je uradio mnogo više za Hrvate Boke Kotorske nego mnogi, mnogi Hrvati iz Boke. Dražen Zetić, kad je otišao u Boku Kotorsku, kad je obišao taj prostor, jednostavno je prepoznao u tom prostoru važnost i značaj upravo te velike kulturne baštine. I on pokušava na svoj način osvijestiti zapravo ponajprije hrvatskoj javnosti da u hrvatskom okruženju, blizu granice Republike Hrvatske, živi jedna takva zajednica koja je iznjedrila tako značajan kulturni opus važan za Republiku Hrvatsku. Posjetitelj ove izložbe može da kako vidjeti neke artefakte iz fundusa Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti koji su vezani uz Boku, a koji dolaze od 12. stoljeća pa sve do danas. Iz arhiva HAZU izloženi su dokumenti, najstarija povelja o posjećenju katedrale Svetog Tripuna iz 1166. godine na latinskom jeziku. Zatim tu je jedan od statuta Bratovštine Svetog Duha iz Kotora. Tu je pjesmarica na hrvatskom jeziku iz 17. stoljeća, gdje su dakle hrvatske pobožne pjesme koje su se pjevale na području Boke Kotoru. I tu su još dva rukopisa koja se tiču Kotora na latinskom jeziku iz 18. stoljeća. Ovo je dakle prva izložba o povijesti Hrvata Boke Kotorske i Bokeljske mornarice u Hramu kulture, znanosti i umjetnosti Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti. Evo, velika mi je čast da ova moja nošnja koja je obiteljsko nasljeđe našla svoj put, da se predstavi široj javnosti koju ja s velikim ponosom uvijek obučem i evo ovim putem bih htjela prezentirati njezine nazive jer ako čuvamo našu tradiciju, želimo sačuvati onda i naš jezik uz to. Evo, predstavljam bran, to je suknja, traversa, ova pregača, imamo jedan prekrasan prsluk, žumpet, koji je ukrašen filigranskim radovima koji su isto originalni i ova jaknica koja se zove kamižola. I sve je to lijepo sa jednim fijokom zaokruženo koji daje evo malo svečanosti ovoj nošnji. Ponosno nosim ovu odoru, časnik sam Bokeljske mornarice Hrvatske bratovštine, zapravo 809 Hrvatske. Sa ponosom je nosim, pogotovo na današnji dan, ovakve svetkovine i tako dalje. Nosio sam i 3 mimohoda Hrvatske vojske i policije, i kao časnik, i kao barjaktar i tako dalje. Odora koja se sastoji od kape časničke sa perjanicom, košulje, leptir mašne, ječmere kao prsluk, gaće
čizme kao časnik koje nosim i kaputa, ne? I sablju, časnik uvijek ima sablju, ne? Mornari imaju koret, kraći kaput, sa ukrasima tu, ali nose oružje tipa kubure, jatagan i tako dalje.